Mali tečaj kršćanstva Cursillo jedan je od prvih modernih laičkih pokreta nastao u Španjolskoj. Želja je bila duhovno obnoviti društvo promjenom pojedinca. Danas je prisutan u 60-ak zemalja. U Hrvatskoj Cursillo slavi 45. rođendan. Stigao je zahvaljujući biskupu Miji Škvorcu, koji se s Cursilljom upoznao u Beču. Mali tečaj kršćanstva Cursillo eklezijalni je pokret koji duhovnom obnovom svakog pojedinca obnavlja društvo u cjelini. Mali tečaj kršćanstva, Cursillo zvan po španjolskom izrazu, jest dar Duha Svetoga. Duh Sveti je našao načina kako bliže doći ljudima. Cursillo želi omogućiti da čovjek prepozna u sebi djelovanje Božje. Mi smo u krštenju primili Duha Svetoga. Međutim, izgleda da smo ga dobro unutra posadili duboko, da ne može ni disati. A on želi disati, on želi zraka, on želi djelovanja, on želi vatre, on želi zapaliti svijet ljubavlju. Cursillo je u Hrvatsku došao preko granice ilegalno, ističe velečasni Vrane, jer prije 45 godina nisu bile poželjne takve pošiljke. No već na prvim tečajevima ljudi su se mogli uvjeriti da to nije samo puka priča ili poučavanje o nečemu, već su osjetili duha koji im prenose i laici i svećenici. Cursillo je prvenstveno namijenjen odraslima. Mi u crkvi se većinom bavimo djecom, eventualno s mladima, a iza vjenčanja ljudi pustimo da se bakću. A Cursillo je okrenut toj populaciji, međutim kad smo s tom populacijom počeli, onda su ti ljudi poželjeli da nešto učinimo i za mlade. A mladi koji su osjetili plodove Cursilja danas aktivno rade s krizmanicima. Njih više od 10.000 sudjelovala je na 260 tečajeva. Oni su ta populacija od 14-15 godina, oni su već mladi ljudi koji kako već imaju izražena neka razmišljanja i mišljenja o različitim životnim pitanjima i oni žele razgovarati o tome. Samo ne susreću se često s tim pitanjima. Super mi je još da mogu naravno uvijek svjedočiti Krista. Recimo krizmanicima koji često se zapravo pita kako me društvo gleda, da mi izrastao prištić ili bilo što. Onda kad dođe čovjek bez ruke se onak zapitaju kao wow, kako ovog ne brine to kaj drugi misle. I onda kako zapravo može biti sretan kroz to. I onda je naravno omogući se prilika da i oni počnu na taj način razmišljati, da shvate zapravo da Bogu vrijede, da nije toliko bitno što prijatelji misle i da ako si tu doma, onda sve drugo je lagano u životu. Već niz godina Cursillo na Krapnju održava 7-dnevne tečajeve. Ove godine prvi put ondje je održana i obiteljska ljetna škola. Sakrament ženidbe je ono što nam je Bog dao da cijeli život živimo u jednoj velikoj sreći kroz sebedarje i kroz spolnost koju nam je dao kao dar. Sad tijekom godina nešto se tu u tom bračnom odnosu i razumijevanju uopće sakramenta ženidbe pobrka. Mislim da je prvo važno kroz brak provući, prije komunikacije, prije kako razriješiti neke teške situacije, kako razriješiti neke odgojne postupke. Prvo mislim da tu moramo biti na čisto kao vjernici sa time šta je to sakrament ženidbe. Ovi poduzetnici Duha Svetoga, kako sebe nazivaju suradnici Cursilja, vode brigu i o potrebama branitelja. Nekako posebno drag mi je rad sa braniteljima. Svaki pojedini su mi heroji u srcu jer su bili spremni dati život za mene i mnogi su i dali da bi ja život imala danas. I želim dati sve što mogu od sebe za njih, a u potrebi su velikoj. Inače, problem, traumu ne samo da nosi branitelj, nosi njegova supruga i njegova djeca, tako da me uvijek jako veseli kad vidim nakon tečaja da cijela obitelj na neki način ozdravlja. Od prvog tečaja u Samoboru do danas održano je više od 600 tečajeva za odrasle, mlade, prognane izbjeglice, branitelje, prosvjetare. Mnogi su baš ovdje osjetili da njihova molitva nije samo monolog s Bogom, već da je crkva zajedništvo koje im omogućuje da ostvare sebe u drugome. Jer ljubav, ako se ne umnaža, ostaje besplodna. Posvjedočit će svi koji su sudjelovali na ovom tečaju.